Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Kao što možete vidjeti u mojoj pozadini, ovdje u središtu Zagreba dosta je živo. Među brojnim istovremenim događajima u povodu sutrašnjeg 8. marta aktivistkinje Ženske mreže Hrvatske, Ženske fronte za radna i socijalna prava i ženske sindikalne grupe organizirana je akcija 8. mart Dan otpora, ne mjerama štednje. S marša je u naš studio stigla i moja današnja gošća, aktivistkinja i osnivačica Centra za građansku hrabrost, ujedno i predstavnica Međunarodne alijanse ateista u Vijeću za ljudska prava. To su sve. Ima još titula. Nada Topić-Peratović, dobar vam dan. Dobar. Najprije da kako je bilo na maršu? Aha, pa morala sam... Ove sekunde smo vas priveli u studio. Sad još uvijek moje suborkinje marširaju i slave 8. mart i slave ne samo da slave, nego se i prisjećaju borbe za ženska prava i tu su ne samo žene iz Ženske mreže Hrvatska, nego rado bi spomenula i aktivistkinje iz Udruge Roda koje se bore za humaniji pristup porodu u bolnicama. Ovo sunčano vrijeme namamilo je mnoge na ulice, pa vjerujem time i veću vidljivost onome što ste željeli poručiti, a da informacije danas putuju brže nego ikad pokazuje i prilog koji je naš novinar Ivan Granić prije nekoliko trenutaka donio u našu režiju. Na stimu, brate. Imam 2 sata. Neće, tebi će samo požiti. Eto kako je sada prije nekoliko trenutaka bilo i još uvijek jest na glavnom Zagrebačkom trgu uoči sutrašnjeg 8. marta s kojeg je, kao što smo rekli, stigla i naša gošća i koja u svom trajnom i raznovrsnom aktivističkom i drugom radu za bolje društvo je otišla nedavno i korak dalje, te je u Hrvatskom novinarskom društvu predstavila knjigu Humanizam za djecu. To je ujedno i povod što smo vas pozvali u naš studio. Riječ je o svojevrsnom pojmovnikom velikih ideja, ali u takozvanim malim situacijama, svakodnevnim situacijama gdje one i dobivaju smisao. Pa je odmah zato važno reći da usprkos naslovu, knjiga nije samo za djecu, nego je i za roditelje. Je, upravo ova knjiga može poslužiti roditeljima da uz pomoć knjige zajedno s djecom čitaju poglavlja i s njima i razgovaraju ili još više i bolje objasne o čemu se u određenim poglavljima radi. Tako da je to nekako, i to je na neki način sam to i namjerno htjela, da djeca i roditelji provedu skupa vrijeme i da iskoriste tu priliku i da roditelji na kraju krajeva mogu i svoje iznijeti stavove ili mišljenja o nekoj određenoj temi. Na taj način oni i svoje stavove objašnjavaju djeci i djeca se upoznaju sa stavovima svojih roditelja ili bliže obitelji. Ali recimo nakratko, humanizam, jedna od onih riječi koje završavaju na zam, pa onda mogu kod mnogih izazvati nekakvu strepnju da se radi o nečem ideološkom, kompliciranom, apstraktnom i tako dalje. Riječ je o stavu, o razumijevanju svijeta koji doslovno ne isključuje ništa ili nikoga. Ne isključuje. Tako se može pročitati vaše knjize. Humanizam, najbitnija sastavnica humanizma je kritička misao. A kritička misao ne dozvoljava dogme, ne dozvoljava isključivanje, nego uvijek iznova podupire ljude da se koriste vlastitim razumom, da razmišljaju o svojim i onome o svojim stavovima i o svojim djelovanjima, da stalno sebe propituju. Jer humanizam je, humanistička misao se temelji u centru svoje pozornosti stavlja ljudsko znanje čovjeka,
ljudsko znanje, kritičku misao, kao što sam rekla, ali to sve ne bi bilo potpuno ako se ne bi još dodali i suosjećanje i solidarnost sa potrebama i drugih ljudi. Dakle, u što god vjerovali, svi zapravo jesu u osnovi i trebaju biti humanisti. Da, jer u osnovi je to čovjekoljublje i onda ja mislim da se tu prepoznaju mnogi ljudi, bili oni vjernici, nevjernici ili neke druge nominacije. S time se slažu vaši brojni čitatelji diljem Europe, gdje ste već i predstavili knjigu. Kažem, nedavno je predstavljena u Hrvatskom novinarskom društvu, ali knjiga već putuje svijetom. Bila je već u Švicarskoj, u Londonu, talijansko izdanje u pripremi, njemačko i englesko je već ugledalo svjetlo dana. Pripremate navodno i rusko, arapsko. Da, ima. Prošle godine u kolovozu smo na Svjetskom kongresu humanista u Oxfordu imali promociju knjige na engleskom jeziku koja je jako zainteresirala humaniste, jer to je bio jedan veliki kongres na kojem je bilo preko 1000 delegata iz 40 zemalja. Tako da je recimo ta knjiga, zahvaljujući jednom delegatu, našla i put i u daleku Burmu. Odakle mi se javio jedan prevoditelj, mladi čovjek koji preko Facebooka, zahvaljujući današnjim društvenim mrežama, smo ono što se kaže svijet u malom, i koji mi je rekao da se moja knjiga prevodi i u stvari da je se prevela i evo sad bi trebala negdje biti i tiskana u Burmi. Humanizam za djecu. Što je bio njegov motiv i kako on može prevesti te ideje riječi, dakle, očito nekim univerzalnim porukama u specifičan kontekst Burme? Ja sam se stvarno... Koji je prilično različit od našeg. Ja sam se stvarno isto prijatno iznenadila kad je on to meni rekao i kad je još rekao da je oduševljen knjigom i kad sam još vidjela na Facebooku kako njegovi prijatelji, i to su sve, mislim, za mene nepoznate imena, i to sve kako oni na svom jeziku pišu da bi voljeli kupiti knjigu, da je to odlična knjiga, da jedva čekaju i tako da. Je li on to radio za prijatelje ili za svoje dijete? Ne, on je to i radio za svoje dijete, ali je on to u okviru jednog društva imao, to je bila njegova zadaća da prevede knjigu, i tako da je knjiga prevedena sad i u Burmi se može, ili Mijamaru se može pročitati. Osim toga, prevodimo knjigu na ruski jezik, talijanski jezik je već gotov, i nešto što je meni jako bitno i drago je da postoji mogućnost da ćemo napraviti jednu arapsku verziju knjige sa jednim poznatim marokanskim blogerom koji je zbog svog stava i religioznog morao bježati iz svoje zemlje i dobio je u Švicarskoj je baš dobio politički azil. Kacem El Ghazali, i njega je jako zanimala ta knjiga jer misli da je to jako bitno i za djecu u arapskom svijetu. Tako da, eto, nekako, šta ja znam, to me stvarno oduševilo da se prepoznaju te univerzalne ideje i da se to može primijeniti očigledno u svim podnebljima i kulturama. A vaš pristup humanizmu u svakodnevici inspirirao i neke druge oblike diskusije o toj važnoj temi, o čemu svjedoči i interes intendanta Riječkog Hrvatskog narodnog kazališta Olivera Frljića za kazališnu adaptaciju knjige. Riječko kazalište je odlučilo postaviti knjigu Humanizam za djecu jer nam se čini da ovakvog štiva, a još manje ovakvih predstava za djecu i mlade nema. Ovdje se obrađuje niz nekih pojmova sa kojim se djeca tokom njihovog osnovnoškolskog, ali i srednjoškolskog školovanja ne mogu ni sresti. I to je bio jedan od osnovnih razloga zašto sam se ja odlučio da postavimo ovu predstavu. Radit ćemo sa riječkim ansamblom, sa glumcima Hrvatske drame. Kazalište u kojem mi radimo, mi u svakom slučaju želimo kritički progovarati o svim problemima u ovome društvu. Jedan od problema je taj da zapravo djeca nemaju građanski odgoj još uvijek. Uz vjeronauk koji je dio redovitog programa i gdje zapravo postoji jedna vrsta neformalnog pritiska da djeca idu, jer većina djece ide i onda ako se nečije dijete ne odluči, ono ispada, ono je na neki način već stigmatizirano.
Mi mislimo da je važno promovirati neke druge vrijednosti i ova nam se knjiga činila kao odlična prigoda za to i na taj način ćemo zapravo pokušati se i na neki način postaviti nasuprot onog što se trenutno događa u društvu gdje su pojmovi kao što su antifašizam gotovo protjerani iz svakodnevnog diskursa. Ovu smo izjavu snimili na nedavnoj promociji knjige Humanizam za djecu u Hrvatskom novinarskom društvu. Kako je bilo tamo? Kada to uspoređujete sa promocijama u bijelom svijetu? Pa odlično. Meni je drago da sam u Zagrebu održala jer tu i poznam dosta ljudi i sa dosta ljudi sam radila u raznim projektima i tu su došli moje i aktivistkinje i prijatelji. Među gostima je bio i Oliver Frljić, kao što vidite, i čak i poznati profesor Bajtal iz Sarajeva je došao na 2 dana da bi prisustvovao promociji, tako da se tu osjetila jedna, kako bi rekla, energija, pozitivna. Ljudi su došli, ljudi su željni čuti i takve misli o humanizmu i međusobnom poštovanju naših identiteta i drugih identiteta, tako da sam se, meni je bilo odlično i ja se baš se radujem što je toliko bilo posjećeno. Humanizam obuhvaća mnogo tema i dilema. Kako ste odabrali što uvrstiti u svoju knjigu? Možda najbolje da zapravo je i prelistamo na kratko. Jeste li se vodili nekim općim dijapazonom tema ili ste ipak osluškivali lokalne neke probleme? Osluškivala sam prije svega moje vlastito dijete, jer knjiga je nastala i na osnovu nekakvog vlastitog iskustva roditeljstva, gdje sam osjetila potrebu u današnje vrijeme gdje postoji, mislim, djeca nama ne žive u vakuumu. Ne odgajamo ih, naravno, ali oni ulaze u društvo, upoznaju druge svjetonazore i treba im objasniti ne samo prenijeti informaciju, nego i objasniti im pozadinu, recimo, evo, pozadina 8. marta, zašto slavimo 8. mart ili zašto smo prošli tjedan isto se prosvjedovalo, što znači prosvjedi, što znači ljudska prava, evo, i antifašizam, tako da i naravno da sam se vodila i svemu onome što i zanima našu djecu u današnje vrijeme, tako da, evo, ako smijem spomenuti, knjiga je podijeljena na 2 dijela. U tom prvom dijelu baš objašnjavam te pojmove poput, eto, humanistička misao, znanstvena metoda, u stvari uvijek s mišlju i s ciljem da nekako da odgovorimo na ono najbitnije pitanje, kako živjeti dobrim i pravednim životom. I kako to kako živjeti sa različitostima i kako živjeti sa različitostima to se podrazumijeva. To ako želimo živjeti dobar život, ne živimo ga samo za sebe, nego i zajedno s drugima. Ono što ga definira dobrim je naš odnos s drugima. Ali ove neke pojmove koje spominjete teško možemo povezati nužno sa djetinjstvom, nekim nevinim dobom blaženog neznanja. Koji je poseban izazov bio prevesti te neke više manje apstraktne ideje kada ih se ovako nabraja u dječji svijet, na jezik koji je djeci pristupačan? Je bilo nekih kritika ili prigovora u tom smjeru? Ne, nije bilo prigovora, jer ja sam knjigu radila i sa stručnjacima i posebno mi tu spomenula profesora Milana Polića koji je nedavno preminuo i koji mi je jako puno pomogao u pisanju knjige, tako da je išlo to, mislim, kako bih rekla, tu ima i slika i teksta. Da, ima i slike i tekste, ima i, što mi je bitno bilo, i primjeri iz života tih boraca za ljudska prava ili recimo, pa djeca imaju neke uzore, vide, recimo u primjeru Roze Parks, oni mogu vidjeti kako jedan mali građanski neposluh može dovesti do velikih društvenih promjena na bolje.
Ali izgleda, evo, kad smo je prelisali kao neko štivo koje bi trebali čitati roditelji zajedno s djecom, prije nego djeca sama u izolaciji. Pa je, to je jedan odličan primjer da se djeca i roditelji zajedno sjednu. Mislim, meni su javljali ljudi svoja iskustva s knjigom, gdje čak jedno 4,5-godišnje dijete, kad je vidjelo sliku Roze Parks, je sa zanimanjem pogledalo i zamolilo mamu da je pročita o čemu se radi, zašto ova teta sjedi sama u autobusu ili tako, pa joj je mama pročitala tu priču, možda ju je malo i ublažila ili još više pojednostavila, ali eto, dijete je na taj način upoznalo tu priču o Rozi Parks, upoznalo je te jake osobe koje su svojim činom poboljšali svijet. I to je na jedan način i uzor toj djeci da i oni mogu mijenjati svijet na bolje. Ali i podsjetnik roditeljima i odraslima da neke stvari koje danas, 2015. možda uzimamo zdravo za gotovo, kao što je ta jednakost žena za koju se Roza Parks borila, isto bio rezultat nekih borbi i odbacivanja nekih drugih tadašnjih tradicija. A postavlja se pitanje da kako ovu ideju, ovu plemenitu ideju i naporan posao prevesti u realizirani projekt, u samu knjigu. Kako ste je ukoričili? Ova knjiga se već nekako na neki način je realizirana u realnosti, ne samo nešto što će biti samo kao dječja predstava, nego naš Centar za građansku hrabrost održava već 2. godinu za redom humanističke radionice za djecu. I kroz te humanističke radionice mi također djecu upoznajemo sa svijetom humanističke misli, upotpunjeno feminističkim vrijednostima i tim ljudsko-pravaškim vrijednostima. I naravno uvijek kroz sve se provlači, kao i kroz ovu knjigu, ta kritička misao gdje se jednostavno želi djeci objasniti da se mora, da ne smijemo posustati u propitkivanju sebe i svojih i stavova i svojih djelovanja. Pa i ako pogriješimo, da je svatko griješi, da idemo dalje, da se naučimo nešto iz grešaka i da možemo dalje živjeti i stalno u potrazi za tim najboljim mogućim načinom kako da živimo jedan život, kao što i sam posljednja poglavlje u knjizi kaže, jedan život vrijedan življenja. Kako sve to onda ubaciti u formalno obrazovanje? Čini se da su ove ideje nužne za snalaženje u današnjem svijetu. Je li već postoji interes za uvrštavanje ovakvog štiva u kurikulum, možda građanskog odgoja ili neki drugi? Pa postoji, meni se javljaju prije svega za početak ravnateljice ili ravnatelji raznih škola i pedagozi koji su jako zainteresirani za knjigu, kojima šaljemo knjigu, raznim školama smo već počeli slati. Uspostavit ćemo i kontakt sa agencijom i sa ministarstvom i predložiti im, jer je recimo jedna od naših novih projekata je jedna humanistička bilježnica koju bi napravili i koja bi pomogla djeci koja ne pohađaju vjeronauk, da u trenucima kada moraju sjediti najčešće sami u hodniku ili to sve, da imaju jednu radnu bilježnicu u kojoj također kroz igre i kroz ukrštenice, rebuse ili slike ili to sve također nešto uče o humanističkoj misli i na neki način osnažuju svoj identitet. Gdje se knjiga može nabaviti sada? Knjige se za sada može nabaviti kod nas u udruzi ili najlakše reći na... Centru za građansku hrabrost. A najlakše je otići na humanizam.com, tu ima jedna narudžbenica, ispunite, pošaljete i mi vam pošaljemo onda knjigu, tako da to je za sada najlakši način. Kako ćete vi kao autorica koja je ujedno aktivistica i humanistica na dijelu znati da ste ovom knjigom uspjeli promijeniti svijet? Pa evo, ja vidim, pa zato mi se javljaju roditelji koji mi govore o svojim iskustvima, o iskustvima njihove djece,
kad dobijete recimo sliku dječaka koji je sa roditeljima bio u Londonu, Britanskom muzeju, i onda vam šalje sliku, slikao se pored Darwina i evo mama pošalje sliku teta Nadi, onda znate da mijenjate svijet, mijenjajući djecu, pokazujući im svu različitost u kojoj živimo i učeći ih na poštovanje različitosti i drugačijosti, i tako da su to su neke sitne stvari gdje vidite da ste na pravom putu. Hvala vam lijepa. Hvala vama na ovom razgovoru. Nadamo se da će biti još ovakvih roditelja posvećenih cjelokupnom razvoju svoje djece. Hvala lijepa i vama, dragi gledatelji, na pozornosti.